pristup slijepoj osobi, ulazak u vozila javnog prijevoza. Pomoći ću vam ja. Evo, tu su vrata. Jel vam mogu pomoći? Može, hvala. Hoćeš sjest? Ima mjesta. Pa može. Hoćete mi sam pomoć? Evo. Ali ne morate me... Gospodična, hoćete sjesti? Pa može. Hoćete mi pomoć sam? Super. Naravno. Hoćete, ovdje vam je stolica. Hvala. Izvolite. Ako ne vidimo, nismo nevidljivi. Mobilitet je osnovni preduvjet neovisnog življenja i ravnopravnog uključivanja u društvo. Pravilnim pristupom pružate podršku slijepim i slabovidnim osobama.